Polygon Matic jučer je prestigao Ethereum po broju aktivnih dnevnih korisnika na blockchainu. To je tema s kojom otvaramo, a onda nastavljamo dalje, tako da ostanite slobodno do kraja ovog videa. Dosta zanimljivi podaci, onako dosta motivirajući za cijelu Polygon Matic zajednicu. poligon koji je dosta dobro radio u ovome bulu. poligon koji je nije stajao, koji je napravio velika partnerstva Uglavnom, poligon u ovom trenutku izgleda dosta dobro i bilježi taj neki lagani rast, međutim, sve je to još uvijek daleko od all time high rezultata gdje je bio i nekog novoga uzleta, međutim zaista veliki projekti, velike suradnje, velika partnerstva, tako da na poligon treba stvarno obratiti pozornost, pratiti što rade, jednostavno oni nisu od onih koji će pratiti trendove, jednostavno poligon ulazi u ekipu koja će diktirati trendove. A mi nastavljamo dalje, danas se očekuje mnogo volatilnosti na kripto svijetu, na kripto tržištu, mnogi trejderi se vesele, mnogi profesionalci, mnogi stručnjaci, oni vole kad je volatilno, pa okreću gore, okreću dolje i tako dalje. Međutim, ako ste holder, ako long term idete u ovu priču ovakve dane kad svi svjesno očekuju veliku volatilnost, možda je najbolje izbjeći, stati sa strane, holdati ono što imate i jednostavno pustiti sve, neka ide svojim tokom. Mi idemo dalje na sljedeću temu. Po meni ovo je velika, velika vijest. Nije kratkoročna, nije od danas do sutra, nego jednostavno dugoročno. Kompanija Clover, ne znam da li ste čuli za kompaniju Clover, ne znam ovdje na Balkanu koje su najpopularnije firme, recimo mislim da je Remaris i, i, takve ovaj, kompanije koje dođu u vaš objekt, nemam pojma s čim god da se bavite, u vaš biznis instaliraju kompletne gotove sustave, kase, naplate, blagajne, u shopping centre, u velike dućane, male dućane, nebitno, uglavnom oni instaliraju Sustave kase, blagajne printere za naplatu. Oni imaju šest milijuna korisnika u svijetu. Pazite, to je velika brojka. To nije za, za frekancija. 6 milijuna korisnika i ušli su u partnerstvo sa Squareom, Sa Squareom koji je još jedan ogroman gigant i njih dvoje se povezuju da bi zajedno omogućili ljudima je se spremni. Lighting network, mrežu, Bitcoin plaćanje, budućnost dolazi. Budućnost dolazi i kad god imamo ovakve vijesti, kad god imamo ovakve teme, kad kompanije koje imaju milione i milione korisnika jedna po jedna, jedna po jedna ulaze u tu priču, uvijek sebe malo podsjetite, vratite se unatrag i, i, i kažite, ok, koliko ima ljudi na svijetu, koliko ima prodanih mjesta u svijetu, a koliko ima Bitcoina. A mi idemo dalje na koti. Koti izgleda jako dobro u ovom trenutku ako ste ispratili sve ove dane. Ja sam ovdje 20. objavio ovaj video Cardano plus djed jednako koti. Zašto sam, zašto mislim da će koti ići jako, ali baš jako. Cardano, Ada i koti, to je bila tema ovog videa i tu sam rekao eh, da trebate obratiti pozornost da dolazi djed, ne djed Božičnjak, nego da, da dolazi eh, djed Cardano Stablecoin koji kardano u suradnji sa Kotijem odrađuje i da vjerujem da bi Koti tada koji ima jako mali market cap da vjerujem da, da da Koti koji ima veliki potencijal bi mogao tu napraviti neki rezultat i evo od trenutka objave ovoga videa točno to se i dogodilo evo do ovog sada trenutka 70% rast je Koti napravio u ovih 6-7 dana tako da Svaka čas svima koji su ispratili i bit će zanimljivo sve ove dane sad pratiti. Da li je ovo, ovo je jako važno, da li je ovaj skok od 70% bio ona stara fora iz skripta koja kaže buy the rumor, sell the news. Znači, buy the rumor, znači kad se priča, kad se zna da nešto dolazi, e onda ljudi kupuju, ljudi su kupovali koti, sada je on narastao na 70%, 70 gore i da li ćemo sada doći do trenutka kad je sell the news. Znači, Cardano lansira smart kontrakt i sad svi oni koji su zakasnili, oni FOMO krenu kupovati koti jer misle sad će ići u nebo, a ekipa koja je kupovala desetak dana ranije već ima 70-80% profita i oni prodaju, zarađuju milijone dolara i onda se ova ekipa pita, pa zašto koti nije skočio? A danas je vijest dana da je izašao djed. Trebao si kupovati prije. Trebao si prije kupovati, znači. Rumor se kupuje, a kad je news, kad postaje news, onda se prodaje. A meni je sljedeća priča nevjerojatna. Ne, gotovo mi je nevjerojatna priča. Svi ste ispratili Karolina uh, Ellison. Uh, znači Sam Bankman, ovaj prebacio milijarde a, a Alameda kompaniju, ona tamo loše tradala, izgubila novce, ovaj posudio njemu, ovaj prebacio tamo, a, milio... filmska priča, znači ona je njegova bivša cura, ovo je jako važno, ona je njegova bivša cura, Uh, I tako dalje. I što se tu dogodilo? FTX je kleknuo, priča je otišla tu gdje je otišla depresija, uzrokova je kratkoročni i pad tržišta, milijoni ljudi su ostali bez svega, ovo je jako, isto je jako važan detalj, Milioni ljudi uh, koji su držali svoje kriptovalute na mjenjačnici, milioni ljudi koji nisu imali volet, mjenjačnica pala, oni su ostali bez svega. Međutim, to nije tema ove priče. Tema ove priče je da je isplivao još jedan strašan podatak vezano za Sam Bankmana, a to je da je Sam Bankman dao još 400 milijuna dolara vašeg novca, ako ste imali nalog na, na FTX, onda je to vaš novac, vaše kriptovalute koje više nisu vaše, jer je Sam Bankman dao i ovih 400 milijuna dolara svoj bivšoj curi, ali ne Karo, Karolini Ellison, nego onoj bivšoj s kojom je bio prije Karoline Ellison. Njoj je dao 400 miliona, isplivavaju takvi podaci, ovo treba stvarno pratiti, mislim da, je, da, su, da su požurili, da su požurili ovi sa snimanjem serije o padu FTX-a, zato jer svaki dan izlaze novi detalji, možda je bolje da pričeka još mjesec, dva dana, da, da dobijemo još sočnih detalja, pa će ta serija ili film izgledati puno bolje. Recimo jedan ovakav podatak da on svaku svoju bivšu je počastio sa uh, vašim i našim milionima je meni fascinantan. A mi idemo dalje do Velike Britanije, jedan jako zanimljiv uh, detalj se tamo dogodio, jedna jako zanimljiva priča i mislim da će ovakvih priča u budućnosti biti puno, puno više i to je dobro za kripto svijet, to je dobro za kripto zajednicu. Znači čovjek ima kompaniju, on je inače kripto friendly, ulagač u kriptovalute, investitor u kriptovalute, kupuje Bitcoin, ali on privatno ima kompaniju, znači ima jako puno zaposlenih i on posluje sa bankom, vrti milijone u toj banci, isplaćuje plaće svim svojim radnicima preko te banke, vjerni je klijent i oni jednostavno, ta banka nije kripto friendly. Svaki put ima probleme kad kupuje kriptovalute, svaki put mu stavljaju transakcije na čekanje, svaki put mu ili blokiraju transakciju i tako dalje. I čovjek je poludio, rekao im je doviđenja, selim svoje poslovanje, selim sve svoje račune iz vaše banke i idem u drugu banku koja je kripto friendly. Dolazimo do toga, Kripto zajednica raste. Ima, imali smo podatak ovdje na kanalu prije dan, dva sam rekao. Samo od šestog mjeseca do dvanestog mjeseca prošle godine u, u ludom bear marketu u vrijeme najveće depresije i krize 85 milijuna ljudi je ušlo u kripto svijet. Koliko stotina miliona će te kući. I ti ljudi će. Oni donose odluke. Niko njima ne stavlja pištolj na čelo i prisiljava ih. Ti moraš imati račun u toj toj banci. Svi ti stotine miliona ljudi će ići u one banke koje su kripto friendly. I banke će se morati opredijeliti. Da li smo protiv kripta, da li smo za kripto. A mi ostajemo u Velikoj Britaniji i bacit ćemo oko na Bitcoin meet apove u Velikoj Britaniji za ovu godinu koji su već dogovoreni. Znači, diljem Velike Britanije, edukacije, seminari, kongresi, druženja, upoznavanje kripto zajednice, rad, rad na novim projektima, networking, nevjerojatne stvari. I Evo, ovo je jako lijepo vidjeti cijelu ovu kartu, sve ove evente. Uvijek to treba ispratiti jer to je dobro za kripto zajednicu i neka se razvija, neka se širi. I vraćamo se na ono od prije, ovih 85 milijuna u 6 mjeseci moglo bi biti i novih 100 milijuna u idućih šest mjeseci ako se ovako priča nastavi razvijati. Ja nisam fan Dogecoina, to i sami znate. Međutim, među vama ima dosta ljudi koji vole i tu kriptovalutu, pa želim s vama podijeliti i ovu vijest vezanu za Dogecoin, jako je zanimljiva, znači McDonald's, McDonald's se, se javio 26. ovoga na, na, na Twitteru sa, sa upisom What did I miss, kao što smo propustili, i Elon Musk, koji je inače promijenio ime u Mr. Tweet, eto čisto da znate i to, ako ne znate i on im je samo komentirao kao, oh, hi, kao, ej, zdravo, kao, javio im se i to. Uglavnom, jako zanimljiva situacija, oni su kao, što smo propustili? I sad se tu stvorila rasprava zašto oni uh, komuniciraju. Svi znamo onu priču da je Elon Musk od njih tražio da, da stave uh, Dogecoin kao sredstvo plaćanja u McDonald'su, da je ta priča bila postojala. I onda je kriptozajednica počela postavljati pitanja. Onda se tu razvila jedna velika rasprava, onda su se uključili mnogi drugi i onda sada dolazimo do jednog jako zanimljivog detalja kada je jedan korisnik uh, Elon Musku postavio pitanje da li je ova ponuda još uvijek otvorena. On mu je postavio to pitanje i tu je podijelio njegov tweet od Elon Muska od 25. sjećnja iz 2022. godine. Prije godinu dana je bio ovaj tweet i on je njega pitao da li je ova ponuda još uvijek otvorena. Elon Musk inače dnevno dobije milione uh, ovakvih gdje ga tagiraju i on, on nikome ništa ne odgovara. Najčešće, međutim, ovaj Dodge designer koji mu je postavio pitanje, službeni ovaj nalog, Dodge designer, on je njemu odgovorio sa ovom ovdje oznakom 100. Znači, da li ova Ponuda je još uvijek otvorena, 100% je otvorena i još uvijek nudim, nudim znači McDonald'su da prima Dogecoin kao sredstvo plaćanja. Elon Musk je prije 2-3 dana su ga zaustavili na, na, ispred, na ulazu u automobil, isto su ga tako pitali da nešto prokomentira i on je rekao da ne smije prokomentirati zbog zakona, zbog svega, on zna koliki utjeca ima i zna da je jedna njegova riječ, jedna rečenica može usmjeriti tržište u bilo kojem pravcu. Ovdje ne samo da je usudio se odgovoriti, nego je čak izrazio svoje mišljenje kroz tu oznaku. To znači da ja i dalje želim i dalje nudim McDonald'su da krene primati dođ kao streso plaćanja, a dođ coin zajednica kao doć coin zajednica 4 milijuna ljudi, eto ti razloga za još jednu euforiju. Danas je petak, ribari kažu kad je ono more valovito, kažu pazite ako isplovljavate moglo bi biti valovito. Tako i danas ako ste traderi pazite jer moglo bi biti volatilno.